Knjižara Strand nalazi se u newyorškom East Villageu I okružena je ogromnim zgradama koje pripadaju Sveučilištu New York. Stara je više od 84 godine I jedna je od najstarijih kulturnih institucija u New Yorku. Poznata je po redu police ispunjenih knjigama koje se prodaju za $1. Šefica Stranda je Nancy Bass Wyden, unuka osnivača Benjamina Bassa. Ona I njen otac, Fred Bass, kažu kako njihov dućan duguje bar dio svog uspjeha tome što se nalazi u Njujorku. We are very fortunate to be in New York City. It's the cultural center of the world. Sretni smo što se nalazimo u Njujorku. To je kulturni centar svijeta. Imamo dobar pristup tim velikim knjižnicama rabljenih knjiga. Imamo pisce koji ovdje stalno dolaze. Imamo takve stvari koje ne mogu imati veliki lanci u Des Moinesu u Iowa. Nancy je udana za senatora iz Oregona Rona Wydena. U dućanu je počela raditi još kao učenica. Njen otac Fred, kojem je danas 86 godina, radi ovdje otkako mu je bilo 13. I dok je lanac Borders proglasio stečaj I objavio da prodaje preostale dućane, Fred Bass kaže da postoji razlog zašto je Strand još uvijek u biznisu. Imamo knjige. Imamo knjige po pravim cijenama, stalno dobivamo nove knjige I naš je promet ogroman. Kupujemo privatne kolekcije, imamo materijal koji ne možete naći u drugim knjižarama. Imamo ovdje u zgradi 5 katova punih knjiga, skoro 1000 četvornih metara natrpanih knjigama. I konstantna bujica knjiga stalno dolazi. Neil Vinokur kupuje knjige za Strand. Cijeli dan ima ljudi. Red je dugačak cijeli dan. Ljudi nam žele prodati knjige I vi pogledate I date im svoju ponudu. Uz rabljene knjige, Strand ima I odjel za rijetke knjige na koji su ljubomorne mnoge velike knjižnice. Ako želite primjerak Huckleberrya Fina, možda ih imamo između 15 I 20 različitih izdanja. Most of them are really serious collectors coming up here. Mnogi koji dolaze ovdje su ozbiljni kolekcionari. Imamo mnogo rijetkih naslova, cijene se kreću između 15 i 45 tisuća dolara. Za primjerak Ulixa koji je ilustrirao Matisse I potpisao, a potpisao ga je I James Joyce. Strand pomaže ljudima da sami sastave svoju kolekciju. Miguel Soto radi kao osobni savjetnik za kolekcije u Strandu. Kažete nam koje vas teme zanimaju, koje umjetnike volite. Želite li umjetničke knjige, želite li biografije ili putopise. Kažete nam što vam treba I mi pregledamo inventar cijelog dućana I to vam priredimo. Neki prodavači knjiga bilježe pad prodaje kako raste prodaja elektronskih knjiga. Prema jednom izvješću, prodaja e-knjiga povećala se 10 puta od 2008. Uopće nismo pokušavali s elektronskim knjigama. Imamo mnogo kupaca koji ih uistinu ne vole. Naše su mušterije intelektualci. Nije da samo dolazi tip ljudi poput starih profesora. Mladi ljudi dolaze I traže Heideggera I Wittgensteina. Čitaju Aristotela I kvalitetna književna djela. Unatoč brutalnom tržištu za prodavače knjiga, njihova prodaja raste. Jedno istraživanje izdavačke industrije pokazuje da je 2010. Skoro 28 milijardi dolara potrošeno na knjige u SAD-u, što je povećanje od 5,6% u dvije godine.